Dobar dan, dragi moji šestaši. Evo nas već na 13. satu hrvatskoga jezika. Danas ćemo se baviti malo jezičnim sadržajima i ponovit ćemo o glagolskim načinima. Naime, posljednji smo put kada smo se bavili jezikom ponavljali o glagolskim vremenima, a sada ćemo to učiniti s načinima, ali pretpostavljam da će nam ostati dovoljno vremena tako da ćemo ponoviti i vrste predikata. Dakle, govorit ćemo o imenskome i glagolskome predikatu, a onda i provježbati malo putem nekih igrica. Što se tiče glagolskih načina, ono što treba istaknuti za njih da oni za razliku od glagolskih vremena zapravo pokazuju odnos govornika prema radnji koju izričemo glagolom, a mi kada koristimo glagolska vremena zapravo želimo izreći samu radnju, odnosno želimo odrediti vrijeme u kojem će se ta radnja odvijati. Upoznali smo tri glagolska načina u hrvatskom jeziku, a to su imperativ, kondicional prvi i kondicional drugi. Prisjetimo se da smo rekli da nam je neizostavno da bismo usvojili kondicional drugi naučiti i kondicional prvi, zato što je upravo on taj koji sudjeluje u tvorbi kondicionala drugog, ali to ćemo vidjeti još kasnije kada dođemo do toga. Dakle, prvi način koji smo usvojili to je imperativ i za imperativ smo rekli da je on jednostavan glagolski način zato što se sastoji samo od jedne riječi, a iznimke imamo samo u onom trećem licu jednine i trećem licu množine, iako tu se ne tvori glagolom, a to ćemo isto ponoviti u nastavku. Naime, kada smo govorili o imperativu, rekli smo da je to glagolski način kojim najčešće izričemo zapovjed, međutim njega možemo i koristiti kada želimo iskazati molbu, poticaj, opomenu, ali i zabranu. Ono što možda nismo govorili kada smo učili sam imperativ jest da on u rečenici, odnosno da on najčešće dolazi u rečenicama s uskličnikom, ali to ste mogli vidjeti na onim konkretnim primjerima kada smo čitali rečenice u kojima se koristi imperativ. Dakle, uskličnik na kraju rečenice svakako je jedan od pokazatelja da je u rečenici iskorišten imperativ. I ono po čemu se on razlikuje pa i od svih ostalih glagolskih vremena, ali i od ostalih glagolskih načina, jest to što prvo lice jednine imperativa ne postoji, dok u trećem licu jednine i množine u tvorbi imperativa sudjeluje jedna čestica, odnosno dodajemo jednu česticu, a to je čestica neka. Vidjet ćemo sada to što smo rekli na jednome primjeru. Nastavljamo proučavati glagolske načine na istom onom glagolu, na primjeru kojega smo ponovili i glagolska vremena, a to je glagol gledati. Dakle, vidite već ovdje da smo pokazali da prvoga lica jednine za imperativ nema. U drugom licu će glasiti ti gledaj, ali će u trećem licu jednine biti on, ona ili ono, neka gleda. Gledajmo, gledajte i neka gledaju. Oni, primjerice, neka gledaju. Dakle, ono što moramo upamtiti još jednom kod imperativa je da kod imperativa nema prvoga lica jednine. Znači, moguće je da ćete vi dobiti nekad neki zadatak kako će glasiti prvo lice imperativa glagola slušati, evo primjerice, da ne bude opet gledati. Znači, vi ćete napisati da nema tog prvog lica jednine. Nemojte da vas to dovede možda u nekakvu dilemu i onda vi izmišljate najčešće, jer se možda ne snađete uvijek u takvoj situaciji, i onda vi izmišljate neke svoje i nastavke i primjere. Dakle, samo naučio si nema imperativa za prvo lice jednine i to onda i pokažeš i napišeš u zadatku. Nemojte ostavljati zadatak ni prazan, jer to isto niste pokazali onda da ne znate da ne postoji to prvo lice jednine.
I svakako ono što nam je važno je da u trećem licu jednine, ali i u trećem licu množine imperativu dodamo česticu neka, pa neka radi to, to i to. Dolazimo do kondicionala prvog i kondicionala drugog. Nekako su nerazdvojni jedan od drugoga, a razlog tome sam već navela. Upravo u tvorbi kondicionala drugog sudjeluje ovaj kondicional prvi. Zato nam je važno jako dobro usvojiti taj kondicional prvi. Riječ je o složenim glagolskim načinima, zato što se tvore od više glagola. To smo već vidjeli kada smo učili samu nastavnu jedinicu, a vidjet ćemo i danas u nastavku. Inače, što se tiče kondicionala, to je glagolski način kojim izričemo pogodbu, želju, ali ponekad i mogućnost. Zaustavit ću se malo ovdje, sad sam samu sebe prisjetila da kada sam pregledavala domaće zadaće, da mi se nekako čini da možda ne razumijete dovoljno kada se izriče želja, kada pogodba, kada mogućnost. Kao da same te termine ne razumijete i ne znate značenje, pa mislim da bi bilo dobro da se onda javite nastavnicima za pomoć. Jer u radnoj bilježnici je bilo nekih zadataka u kojima treba, sad sam slučajno prebacila, oprostite, u kojima treba, imate gotove rečenice i vi morate napisati je li u rečenici izrečena neka želja, neka pogodba ili mogućnost. Dakle, ako je izrečena želja, to je nešto što vi sami kao je li govornik, odnosno onaj koji sudjeluje u radnji, želite, da tako kažem. To je nešto što biste vi htjeli da se dogodi. Međutim, to ne znači niti da okolnosti dopuštaju, niti prilike. Ali to je ono što vi osjećate primjerice u srcu i želite si. Ako govorimo o mogućnosti, to je nešto što se može dogoditi ukoliko se poklope neke stvari, recimo ukoliko bude odgovaralo vrijeme, prostor i slično. A pogodba je kao dogovor između vas i još nekoga i to je preduvjet da se ostvari neka radnja. Evo, to vam je sad maleno objašnjenje, malena pomoć, ali svakako se još pozabavite time ako vam nije jasno i pitajte nas da vas onda usmjerimo. Inače, što se tiče samih definicija, odnosno same tvorbe, kondicional prvi se tvori od glagolskog pridjeva radnog i aorista pomoćnog glagola biti. Dakle, moramo znati aorist pomoćnog glagola biti koji glasi bih, bi, bi, bismo, biste, biše, odnosno da, biše možemo reći. A što se tiče kondicionala drugoga, on se tvori od kondicionala prvoga, ali pomoćnog glagola biti, što znači da moramo imati i glagolski pridjev radni pomoćnog glagola biti i ovaj ponovljeni aorist. I onda još moramo dodati tome glagolski pridjev radni glavnog onog glagola od kojega već želimo tvoriti kondicional drugi. I ovdje je istaknuto da se kondicionalom prvim izriču i želje, pogodbe, mogućnosti u sadašnjosti, dok se kondicionalom drugim izriču želje, ali i pogodbe i mogućnosti u prošlosti. Odnosno, kada koristimo kondicional prvi, govorimo o radnjama koje se još potencijalno i mogu ostvariti, a kada koristimo kondicional drugi, onda govorimo o radnjama koje više nikako nije moguće ostvariti. Što se tiče kondicionala prvog, ponovno imamo naš glagol gledati i je li napravljen je oblik. Vidimo da imamo onaj aorist od pomoćnog glagola biti i napravljene glagolske pridjeve radne od glagola gledati. Nisam istaknula na samoj prezentaciji, međutim, ako bismo htjeli napraviti kondicional drugi od ovoga glagola, onda ćemo zadržati ovaj aorist, je li tako, pomoćnog glagola biti, ali ćemo mu dodati i glagolski pridjev radni, znači bila, bio, bili, bile i slično, i dodat ćemo glagol gledati, pa bi onda kondicional drugi ovoga glagola glasio bila bih gledala, bila bi gledala, bila bi gledala, bili,
odnosno bile bismo gledale, bile biste gledale, bile bi gledale. Sad sam jeli govorila u ženskome rodu s obzirom da sam osoba ženskog spola, ali isto sam to mogla napraviti i sa glagolom nekog muškog roda. Ovime smo završili ponavljanje glagolskih načina. Ono što smo još bili napravili, to su predikati i mi smo najprije ponovili glagolski predikat, a potom smo naučili i što je to imenski predikat. Predikat se uvijek obrađuje vezano za glagole i uz glagole zato što se predikat i tvori upravo od glagola. Međutim, postoji jedna razlika između glagolskog i imenskog predikata, a to je da glagolski predikat koristi i sastoji se isključivo od glagola, dok imenski predikat poznaje, jel tako, i imenske riječi. E sad, općenito kad definiramo predikat, kažemo da je to temeljni, odnosno da je to glavni dio rečenice i da je on izrečen glagolom u nekoj glagolskoj osobi, a glagolski nam predikat odgovara na pitanje što netko radi. Dakle, saznajemo radnju. Pa promotrimo rečenicu, Ana svira klavir. Vidimo da nam je podvučeno u rečenici ovo svira. Svira je glagol koji je u rečenici u službi predikata i govori nam što Ana radi i onda bi nam odgovor bio svira, odnosno Ana svira klavir. Dakle, izrečena je neka radnja. Vidite da je ta radnja izrečena jednom riječju i kao što smo već napomenuli, ta riječ je glagol. I sada recimo da treba još u ovome zadatku odrediti vrijeme radnje. Prepoznajemo da je glagol sastavljen od jedne riječi, što znači da je riječ o jednostavnom glagolskom obliku. Jednostavni glagolski oblici su, odnosno glagolska vremena, prisjetimo se, prezent, aorist i imperfekt. Ana svira klavir. Kada to kažem, vidim da se radnja događa u sadašnjosti, da se sad odvija, što znači da u rečenici prepoznajemo prezent. I naravno, riječ je o trećem licu jednine i to ženskog roda, jer vidimo da je subjekt, odnosno da je imenica na koju se ta radnja odnosi, Ana. Što se tiče imenskog predikata, on je izrečen pomoćnim glagolom biti te nekom imenskom riječju. Podsjetit ću vas samo da su imenske riječi sve promjenjive riječi osim glagola, zato što se glagoli jedini konjugiraju, odnosno sprežu, dok su imenske riječi, dakle imenice, pridjevi, zamjenice i brojevi, sklanjaju, odnosno dekliniraju. Inače, ovaj imenski predikat, on nam izriče osobine subjekta, odnosno vršitelja radnje u rečenici, odnosno izriču nam kakav je subjekt, a ne samu radnju. Ovdje su navedene četiri rečenice i u svakoj od tih rečenica zapravo ulogu imenskog predikata imaju ove različite imenske riječi, pa imamo rečenicu on je učenik. Vidite da je izdvojen imenski predikat je učenik, izrečen je pomoćnim glagolom biti i to nenaglašenim prezentom pomoćnog glagola je li biti, da se podsjetimo i toga, i izrečen je imenicom, a govori nam što je taj neki dječak. On je učenik, opisuje na neki način tog dječaka, odnosno govori o njegovoj funkciji, jednoj od funkcija koju nosi u društvu. Kaže, djeca su vrijedna, istaknuto nam je su vrijedna, ponovno imamo taj glagol biti. Kakva su djeca? Ona su vrijedna, dakle više nam se opisuju ta djeca da saznamo kakva su ona sve. I dakle ovdje nam je imenski predikat izrečen osim glagolom, pomoćnim glagolom biti izrečen je i samim pridjevom. Lopta je naša, imamo zamjenicu naša. Ako se prisjetimo zamjenice, znamo da je ovdje riječ o posvojnoj zamjenici i govori se o
pripadnosti, odnosno čija je ta lopta, kome ta lopta pripada, pripada nama. Izrečeno je, dakle, imenski je predikat izrečen glagolom biti te zamjenicom i ako kažemo mi smo prvi, kazujemo ponovno nešto o nama. Ovdje je imenski predikat izrečen ponovno glagolom biti, te je izrečen brojem. I sad opet ako se prisjetimo brojeva koje smo radili u petom razredu, onda znamo da je prvi redni broj. Da smo ovaj broj napisali brojkom, onda bismo stavili broj 1, je li tako, i obavezno bismo pisali točku jer se redni brojevi pišu s točkom. E, sada nam je ostalo dovoljno vremena da sve ovo i provježbamo kroz dvije vježbe. Evo, ako u svoj pretraživač upišete glagolska vremena, šesti razred, dobit ćete ovako jednu smjernicu za jednu stranicu i nalazimo se već na nama poznatome jeli mjestu. E sad, ako se sjećate, mi smo bili rješavali ovu igricu glagolska vremena, ne znam kako je, vrsta grupe. I onda smo imali one različite rečenice, pa smo s obzirom na to u kojem je glagolskom vremenu rečenica napisana, svrstavali te rečenice. A sada ćemo riješiti ovu prvu vježbicu u kojoj stoji da je riječ o glagolskim vremenima i načinima. Dakle, imamo jedno i drugo sada ovdje, pa možemo to provježbati. Međutim, prije nego što se bacimo na samu ovu vježbu, odnosno na ovu igricu, podsjetila bih vas da provjerite jeste li riješili sve zadatke u svojoj radnoj bilježnici, a koji se tiču, dakle, glagolskih vremena te glagolskih načina, i da provjerite je li vam sve jasno to što ste riješili, što se je u tim zadacima od vas tražilo, zato jer upravo je to ono što ćemo i mi, vaši nastavnici, tražiti od vas, pa je dobro da pitate za eventualne nejasnoće koje imate o tome. Dakle, otvaramo igricu. Dobro, dakle, ovdje imamo popis glagolskih vremena i glagolskih načina. Da vidim ima li načina. Ima i načina. I ovdje imamo konkretne, dakle, glagole i mi moramo spojiti glagolsko vrijeme sa glagolsko vrijeme, odnosno glagolski način sa ovim glagolima. Ali osim toga, vidite da su vam ovdje istaknuta čak i osobe na straže. Dakle, nije dovoljno prepoznati da je recimo neki glagol u futuru drugom, nego osim toga mi moramo pronaći i treće lice nam je sad ovdje, odnosno treća osoba zadana jednine. Pa da vidimo, znači znamo da se futur drugi tvori od svršenog prezenta pomoćnog glagola biti, pa idemo pronaći je li to, i od naravno glagolskog pridjeva radnog, pa kaže bude spavalo, ono bude spavalo, znači treće je lice jednine, to nam je futur drugi, ili dijete bude spavalo. Ako vam je lakše i mislim da je tako je, bolje uvijek se stavljajte kad imate ovako istaknute glagole, stavite se ili zamjenicu koja će vam ukazati na to lice, ili možda imenicu ako vam je tako lakše. Onda nas traži imperativ drugu osobu jednine. To je najčešći oblik, rekli smo, u kojem se imperativ javlja. Dakle, moramo vidjeti gdje nam se nalazi neka zapovjed, s time da vidite ovdje je dodatno možda vam i otežano jer nemamo glagol u samoj rečenici, pa recimo nije sad da baš možete potražiti uskličnik i onda reći ajde, možda je ovo upravo taj imperativ. Vidimo da ovdje kaže piši, dakle ti piši, izdajem neku zapovjed, pa je to imperativ druga osoba jednine. Traži nas aorist, prvu osobu jednine. Moramo se prisjetiti da je aorist prošlo i to jednostavno svršeno glagolsko vrijeme, što znači možemo se olakšati tako da razmišljamo, aha, dolaze mi sada u obzir samo ovi glagoli, jeli, kod kojih
pronalazim jednu riječ, dodatno nam olakšati može ako znamo nastavke za prvu osobu jednine, jer je to ono što nas traži u ovom primjeru, a osim toga, ono o čemu treba voditi računa, pa možda ako i niste sigurni koji je nastavak, ako znate informaciju da se aorist tvori samo od svršenih glagola, to nam olakšava. Pa da vidimo. Dakle, aorist prva osoba jednine, ja dolazih, dolaziti, je li svršeni ili je nesvršeni glagol, trebamo provjeriti. Znamo da je dolaziti nesvršeni glagol, jer bilo bi doći, je li od doći bi bio svršeni glagol od dolaziti, što znači da nam ovo nije točan odgovor. Čitam, prepoznam da ne može biti aorist zbog ovog nastavka am, pa tražim dalje. Rekoše, ne odgovara mi također nastavak. Ovdje isto ne prepoznajem nastavak, ali ovdje vidim sjedoh, ja sjedoh. Dakle, je prvo lice, nastavak mi odgovara. Sjesti, sjedoh, svršen je glagol. Dakle, ovdje stavljamo aorist. Potom nam se traži futur prvi, i to prva osoba jednine. Ponovno se moramo prisjetiti od čega se jeli gradi futur. Znamo da je to složeno glagolsko vrijeme, da ono izriče budućnost. I tražim ga. Evo, voljet ću ili ja ću voljeti. Možemo i tako. Evo ovdje se odmah možemo i prisjetiti da futur prvi, dakle, ako nam infinitiv dolazi na prvo mjesto, gubimo dio onog nastavka i taj oblik glasi voljet ću, ali čuli ste da ja sam rekla ja ću voljeti. Dakle, ako nam taj infinitiv dolazi na drugo mjesto nakon ovog pomoćnog glagola, onda taj infinitiv zadržava svoj potpuni oblik. Ponovno nam se traži futur prvi, i to druga osoba jednine. Ovo će nam sada biti jednostavnije, samo da nađemo. Znači, vi ćete, odnosno ne, ti ćeš, oprostite, jer je jednina plesati. Pa nas traže imperfekt, prvu osobu jednine, za razliku od aorista. Imperfekt je nesvršeno, ali također prošlo jednostavno glagolsko vrijeme. Već smo komentirali ovaj glagol dolazih, da je nesvršeni. Dakle, tu je riječ o imperfektu. Zatim govori nam, odnosno traže nas pluskvamperfekt. Za pluskvamperfekt smo rekli da je pretprošlo glagolsko vrijeme i da je to složeno glagolsko vrijeme. Oni nas ovdje traže prvu osobu množine. Dakle, tražimo samo složena glagolska vremena. Ovo ne može, ovo nam ne može, ili tako? Jer ovaj budete smo već riješili i ponovili smo da se futur drugi tvori od njega. Samo smo imali drugi glagol. Aha, imamo ovdje imperfekt od pomoćnog glagola biti i imamo glagolski pridjev radni, što znači da bi ovo da ovo jest, je li pluskvamperfekt. Međutim, ovdje nas traži prvu osobu množine, ali također vidim još nešto što bi mogao biti taj pluskvamperfekt i što jest taj pluskvamperfekt, zato što vidimo odgovara nam mi smo bili vozili, i tvorba sama tog pluskvamperfekta mi odgovara, jer imamo ovdje je li perfekt pomoćnog glagola biti, a imamo i glagolski pridjev radni. I onda nas traži pluskvamperfekt treću osobu jednine, to smo malo prije vidjeli da je biješe, pjevao bi bio. Prezent, prva osoba jednine, znači ono što ja sada radim, između ostalog ja sada i čitam, mislim da nam to ne stvara teškoću i to vam je zapravo poznato i od nižih razreda osnovne škole, samo što možda niste nazivali to tako. Imamo ponovno imperfekt i to prvu osobu jednine. Odnosno prvu osobu množine, oprostite, samo da prvo nađemo da mi je lakše. Aha, od pogledavati, mi pogledava smo. Onda imamo aorist treću osobu množine. Reći rekoše. Od perfekta imamo prvu osobu množine. Znači,
mi smo vidjeli radnje koje su nam se dogodile u prošlosti. Složeno glagolsko vrijeme, prepoznajemo nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti smo i glagolski pridjev radni za prvu osobu množine. Pa nas traži prezent drugu osobu množine. Znači, vi što radite, vi ne skačite. Možda smo nešto pogriješili jer ne mogu naći. Ajde, vratit ćemo se. Ali vidim imperativ za drugu osobu množine. Vi skačite, to je dobro. Futur drugi za drugu osobu množine. Vi budete hodali. Perfekt za treću osobu množine. Oni su kuhali. I sada mi ostane prezent za drugu osobu množine i glagol jedeš, ali to nije množina, nego je to jednina. Sad samo da vidim gdje smo još imali prezent. Možda sam tamo nešto krivo stavila. Ali nisam, nego su ovdje pogriješili jer smo imali prezent ovdje. Sad ćemo vidjeti. Uglavnom ovdje bi trebao biti ti jedeš, prezent za drugu osobu jednine. I time smo riješili ovaj zadatak i ostane mi još dovoljno vremena. Ispada da smo točno riješili, ali nismo. Tako da nemojte pogriješiti. Ali evo, sad mi piše jednina. Sad ne znam, dobro. Sad mi ostaje još da vam pokažem samo gdje ćete si pronaći za predikat zadatke. Dakle, isto utipkate u pretraživač predikat ili vrste predikata 6. razred. Isto će vas odvesti na ovu stranicu i vidite imate više ovdje igara. Važno je samo da pratite koji razred vam stoji. Dakle, imate neke stvari za 7. razred. Nemojte to još i rješavati jer u tim vježbama vjerojatno ima nešto što mi nismo napravili, ali evo ja ću ovaj prvi kviz što mi nudi, iako sam vam htjela pokazati nešto drugo, ali pretpostavljam da ste već riješili onaj zadatak s rečenicama, što smo imali rečenice, pa je trebalo odrediti u kojem je imenski predikat, u kojem je glagolski. Inače, kod glagolskih vremena isto tako imate još onda zadataka koje možete rješavati, ali također pripazite da bude namijenjeno to za 6. razred osnovne škole, da ne biste rješavali nešto što je za 7. ili za 8. jer uvijek bude nekih zadataka koje ne možete utvrditi. S obzirom da ja vidim da je ova igrica se urotila protiv nas ili je možda samo utvrđeno ili ste vi to provježbali toliko puta da jednostavno nije potrebno da provježbamo sada još jednom. Ja vas pozivam da napravite te igrice sami kod kuće kad se budete pripremali za ispitivanje, kad budete vježbali, ponavljali, a mi se vidimo na sljedećem satu hrvatskog jezika. Pozdrav!